uzeli smo pravac na sjeveroistok prema ušću rijeke Crnojevića. Jedno kraće vrijeme vozili smo sami. Iz Visoke Trske izbijali su sve češće veći i manji čamci koji su nas izvjesno vrijeme pratili. Tako veliki broj čamaca imao je svoj razlog. Danas je bila subota i kao uvijek toga dana bio je pazar. Pazar se održavao na gornjem toku rijeke Crnojevića u istoimenom mjestu koje se također nazivalo i Fiumera. Već 1 sat prije pazara opazili smo na okolnim brdima pojedine putnike koji su se uputili na rijeku. Zadivljujuća je beskrajna vrednoća crnogorskih žena. Na mojim putovanjima po zemlji vidio sam kako mukotrpno nose mješine sa vinom i vreće sa žitom, a da još pri tome i prejedu. I sada žene, iako sa teškim bremenima na leđima, išle su krotko i brzo, pri čemu su još vukle za sobom i svoju djecu. Muškarci su se živo kretali preko kamenja, a njihov teret bile su samo puške, pištolji i handžari. Pored sve gužve koja je bila, na pazaru je vladao najveći red, pristojnost, bratska sloga i miroljubivost. To bi moglo da posluži kao uzor i kod nas. Jedino su, kao kontrast svemu tome, djelovala na trgu postavljena vješala. Naročit utisak na mene je ostavljala galerija likova okupljenih ljudi. Upadao mi je u oči razuman i plemeniti izgled Crnogoraca. Rijetko sam vidio kod muškaraca nešto drugo osim suvonjavih lica. Kod mnogih žena primjećivale su se crte ostarjelosti, pa čak i kod onih koje nijesu ušle u neke naročite godine. I na njihovom licu bio je izraz čvrstine i odlučnosti. Sve žene, kao i njihovi muževi, bile su odjevene u nacionalnu nošnju.